Veliki prosvjed u centru Zagreba. Brojni Hrvati iz cijele zemlje došli su na Zrinjevac u blizinu Vrhovnog suda. Ogorčeni zbog, kako kažu, laži i manipulacija, što od pohlepnih banaka, koji su, kako tvrde, u talu sa vladom i raznim lobistima. Ja sam došla iz Umaga i zovem se Darinka Teodorović i došla sam podržati ovaj prosvjed, ali u ime građanske inicijative Lex Franak, jer mi izričito zastupamo ništetan ugovor, što oni doista i jesu. Jer svi CHF ugovori su ništetni. To je potvrđeno u svim zemljama Europe, čak su nas i naši susjedi Slovenci pretekli. Žestoke poruke s pozornice, jel se sjećate da vas je vlada izdala? Jeste, naravno, svi su nas izdali, ali mi se ne damo, mi se i dalje borimo. Iz Zagreba tu i došla sam svojevoljno i nisam mogla dočekati da počne barem nekakav prvi, nakon dugo godina, ozbiljniji prosvjed. Da li ste vi isto oštećeni ovim kreditom? Naravno. Koja je životna priča ukratko? Pa eto, digla sam kredit 2007. godine u normalnim nekakvim uvjetima, malo povoljnije u švicarskom franku. Ali na kraju krajeva, kad su počele se nizati godine, razlika u kamati je išla nenormalno. Švicarski franak je od 4,1 otišao na 7. Ovdje su poslane poruke da banke surađuju s vladom zajedno na štetu građana. Naravno. Zašto stoji tajni ugovor Plenkovića i Marića sa bankama? Zašto ga ne izvuče van? Da građani znaju kakav je to tajni ugovor i kako otkup pravo jednome premijeru jedne države da ide protiv svoga naroda? Zašto je otišao uopće na EU sud? Sjećate izdano? Naravno. Zovem se Ivanka Paulišić, došla sam iz Varaždina i došla sam podržati ovaj prosvjed da konačno Vrhovni sud odluči. Pa nek odluče kako će odlučiti, ali nek odluče više. Poslane su poruke oštre da banke zajedno surađuju s vladom na štetu građana i da je upravo vlada ta koja je izdala građane. Kako to komentirate? Pa upravo tako kako ste rekli. Tako ste rekli sugovornici. Tako je. Vi ste ponovili što su rekli sugovornici, a ja se s tim slažem. Ova vlada nas je više puta razočarala kao i mnoge vlade prije. Pa nadamo se da je vrijeme konačno da nas jedna vlada više ne razočara. Tako se točno u podne na zagrebačkom Zrinjevcu održao veliki prosvjed na kojem je bilo nekoliko tisuća građana iz cijele Hrvatske. Među ostalim, od Vrhovnog suda traže konačne pravne odluke kako bi građani mogli dobiti odštetu prije zastare koja dolazi u lipnju. Danas smo ovdje zbog toga jer Vrhovni sud nije obavio svoju ustavnu zadaću. Zbog toga jer 55 tisuća hrvatskih obitelji s konvertiranim kreditima nema pravnu sigurnost za svoje tužbe. Zbog toga jer niti jedna od 125 tisuća hrvatskih obitelji s ugovorima o kreditu u švicarcima ne zna kako točno postaviti svoje tužbene zahtjeve vezano za ništetnost cijelih ugovora. 7 godina nakon konverzije, gotovo 5 godina nakon pravomoćnosti kolektivne presude u slučaju Franak, 75 dana prije zastare potraživanja na pojedinačne tužbe na temelju kolektivne presude, mi i dalje nemamo pravnu sigurnost. Istaknuto je i da ako vlada i Vrhovni sud ne ispune svoje ustavne zadaće, da će i vladu i Vrhovni sud, odnosno državu, prijaviti Europskoj komisiji i zahtijevati da se pokrene postupak na sudu EU-a protiv Republike Hrvatske. Iz udruge Franak su sigurni da će Plenkovićeva vlada, kako tvrde, i taj postupak izgubiti, poručuje Goran Aleksić.